Hej ti, da li znaš gdje su skrivene velike želje malih ljudi? Udobno se smjesti i zatvori oči, jer ću ti otkriti veliku tajnu malih ljudi. Da li si ti nekada razmišljao o tome šta želiš da postaneš? Želiš li biti doktor, astronaut, vatrogasac ili pak čarobnjak? Ja ću ti otkriti moju želju. Ja kada porastem želim biti velika i želim raditi sve što rade odrasli ljudi. Zanimljivo, zar ne? Vidiš, danas želim da te upoznam sa mojim drugaricama, koji su već postale zle vještice. Možda ti imaš strah od vještica, ali one uopšte nisu strašne i nima čega da se bojiš. Stoga kreni sa nama u najdivnije avanture. Ja sam sigurna da ćeš puno toga da naučiš, a možda poželiš i da postaneš čarobnjak ili vještica. Vidiš, ovo je Darija. Da li znaš da je Darija najstrašnija vještica na cijelom svijetu? Njena magija je čarobna i uvijek uspijeva. Darija može od tebe da napravi prelijepu malu žabu. Sve što treba jeste da popiješ njen čarobni napitak. I paf, u tren oka ćeš postati divno žaba dijete. Mislim da pretjeruješ i da bespotrebno plašiš djecu, reče Majra. Ah da, nisam ti predstavila moju drugaricu Majru. Majra je vještica koja ima dobro srce i nije uopće strašna. I da neće te pretvoriti u žabu ili šišmiša ili tamo neku životinju. Majra pravi najukusnije čarobne napitke, samo što oni ne ispadnu baš tako čarobni. Ali to nek ostaje naša mala tajna. Znaš, ne bi da se Majra osjeti razočarano, jer znam da će ona jednog dana biti najdivnija vještica. Znaš, za svaki uspjeh je ponekad potrebno puno rada, upornosti i vremena. Ali, ako želiš da naučiš nekoliko recepata za čarobni napitak, pođi sa nama. Dođi. Čarobni napitak za Emily. Pogledaj, Darija, stiglo je pismo od naše rođake Emily. Oh, piše da se ne osjeća baš najbolje. Već danima leži u krevetu i da nažalost neće moći doći na tvoju rođendansku zabavu, reče Majra. Bez brige, Majra, mislim da imam pravo rješenje, reče Darija i izvadi iz police staru bakinu knjigu sa receptima. Bakini recepti su zaista čudni, reče Darija. Ponekad se pitam zašto u ovim receptima nema sastojaka kao što su krila šišmiša ili rep od prepelice. U starim pričama koje nam je mama čitala uvijek je tako bilo. To je zbog toga što je baka bila dobra vještica, reče Majra. Ja volim bakine recepte, veoma su ukusni i uvijek pomognu onima kojima je to potrebno. Mislim da sam pronašla najčarobniji napitak od kojeg će Emily ozdraviti prije nego što kažeš šišmiš, reče Darija. Vidiš, Majra, za ovaj napitak nam je potrebno puno povrća i začina. Njami, baš se veselim tome, povika Majra i dovuče ogromnu korpu punu raznovrsnog povrća i voća. Misliš li da će ovo biti dovoljno? Upita zabrinuto Majra. Ah, Majra, ti stvarno ponekad pretjeruješ s tim, reče Darija. Vidiš,
za ovaj napitak nam je potrebna 1 mrkva, luk, celer, peršun, manji krompir, čarobna sol i tajni prah. Prvo sve moramo temeljno oprati kako bi se riješili neželjeni prljavštine i raznih bakterija koje ne želimo staviti u naš čarobni napitak. Zatim sve isjeckati i u čarobni lonac prvo stavimo luk, pa zatim sve ostale sastojke kao što su mrkva, celer i krompir. Nasućemo 1 litar vode i ostaviti da se kuha 1 sat. Ali zaboravili smo sol, reče Darija, i u čarobni lonac doda sol. A za bolji ukus dodat ćemo peršun i veliku kašiku čarobnog praha, reče Majra. Njami, miriše jako čarobno. Mislim da će se Emily baš obradovati našem čarobnom napitku. Majra, ovdje nešto nije kako treba. Pogledaj ovaj napitak. Izgleda baš čudno, reče Darija razočaranim glasom. To znam. Mislim da to ljudi nazivaju supu i da uvijek pomaže kada si prehlađen ili imaš temperaturu. Ali ovo nije obična supa. U njoj ima puno ljubavi, a ne zaboravi čarobni prah, reče Majra sva sretna, jer je i ovog puta čarobni napitak uspio. Emily je brzo ozdravila, ali ne znamo da li je to zbog supe, čarobnog praha ili zbog puno ljubavi koje su Darija i Majra stavile u supu. Recept za sreću. Draga moja metlice, zašto si tako nervozna danas? Šta se dešava? Mislim da je vrijeme da se konačno smiriš, pospremiš ovaj nered koji si napravila, jer danas uopšte nije tvoj dan, gunđala je Majra dok je pokušavala završiti svoje dnevne obaveze po kući. U napadu panike koji je baš u tom trenutku letio u Majrinu glavu, ali i u srce, Majra se trgla i bez ikakvog objašnjenja počela vikati. Oh ne, zaboravili smo Darijin rođendan. Stvarno ne znam kako se to moglo dogoditi. Požuri metlice, imamo još puno toga za napraviti. Darija će biti jako tužna ako ne dobije neki super strašni uzbudljivi poklon. U tom trenutku metlica je dogurala bakinu staru knjigu u nadi da će na taj način pomoći Majri da riješi svoj problem. Da, upravo si metlice, baka je uvijek imala neko rješenje za sve probleme. Mislim da ću da napravim najčarobniji, najukusniji, najfenomenalniji napitak na cijelom svijetu. Pogledaj metlice, postoji čak recept za sreću. Za ovaj recept nam treba jaja, mlijeko, brašno, prašak za pecivo i čarobna tava. I to je to. Bakini recepti su tako blesavi, zar ne? Zapita se začuđena Majra. Zar je potrebno tako malo stvari za sreću? Baka je baš smiješna. Ovako, draga moja metlice, ovo je jako zanimljiv napitak. Moramo pažljivo pročitati i pratiti uputstva. Baka kaže da treba sve sastojke staviti u veliku zdjelu i miješati. Zatim uz pomoć kutlače sipaš sastojke u tavu i pečiš sa obje strane. Baš je ovaj recept jednostavan. Ovo bi moglo napraviti tamo neko sasvim malo i obično dijete. Ovo mora uspjeti jer ja sam super čarobno dijete. Želim reći vještica. Ovo izgleda baš lijepo, ali ipak mislim da čarobni napici ne trebaju ovako izgledati. Možda ako dodam nekoliko ukrasa, možda čak i malo voća
jer to nikad ne može da škodi. Šta misliš, metlice? Upita Majra. Vau, ovo je pravi pogodak. Ovo je najčarobniji, najfenomenalniji rođendanski poklon ikad. Darija će biti tako sretna. Psst, mislim da dolazi. Sretan rođendan, Darija, uskliknu Majra. Napravila sam ti baki napitak za sreću. Malo čudno izgleda, ali mislim da je jako ukusan i sladak. Hvala, Majra, ti si najčarobnija sestra na svijetu, reče Darija sa osmijehom na licu. Njom, tako su ukusni. Baka zaista zna kako se pravi napitak ili već palačinak za sreću. Promrmlja Majra dok je slasno jela čaroliju. Posjeta. Požuri, Majra, danas je divan dan. U posjetu nam dolazi najdraža, najzločestija vještica na cijelome svijetu. Polako, Darija. Mislim da si ipak malo pretjerala, jer tetka uopšte nije zločesta. Ah, Majra, tako si čudna. Nikad nećeš postati prava vještica, reče Darija pomalo razočaranim glasom. Majra, mislim da trebamo napraviti posebno iznenađenje za dobrodošlicu, predloži Darija. To je super ideja. Donijet ću bakinu knjigu sa čarobnim receptima. Mislim da ovaj put trebamo pretvoriti miša u zmaja ili tako nešto, kako bi tetki pokazali da smo jedne ozbiljne zločeste vještice. Darija, to će biti prava senzacija, uzviknu Majra dok je panično tražila staru bakinu knjigu sa receptima. Pogledaj, Darija, mislim da sam pronašla pravi recept. Za to nam je potrebno feta sir, jedan veći krastavac, 2 paradajza, jedna paprika, jedan ljubičasti luk, par maslina, so i origano. Čitaj postupak, reče uzbuđeno Darija. Postupak je sljedeći. Sve sastojke isjeckate na krugove i listove. Napomena, pazi da se ne posiječete. Aha, bako, na sve si pazila. Zatim stavite povrć u veliku čarobnu zdjelu, pospite prstohvat soli i izmiješate. Po površini stavite sir i pospite čarobnim origanom, koji se nalazi u lijevoj posudi na vrh police. Za kraj čarolije dodajate maslinovo ulje koje će činiti najčarobnije stvari. Kada je priprema gotova, treba staviti u frižider da čarolija počne djelovati. Majra, zar stvarno misli da će ovaj put uspjeti? Zapita se sada zabrinuto Darija, jer je željela da spremi najčarobniju stvar na cijelom svijetu. Naravno, Darija, bakina knjiga napravi veliko čudo, odgovori Majra sva uzbuđena i puna samopouzdanja. Darija, pogledaj, tetka je tu, uskliknu Majra i skoči u zagrljaj najčarobnijoj tetki na cijelom svijetu. Naš tetka, napravili smo za tebe posebnu čaroliju. Darija kaže da ćemo sada moći pretvoriti miša u pravog velikog zmaja. Ah, Majra, ne moraš svaku tajnu odmah da ispričaš, prošaputa stidljivo Darija, jer se brinula da li će čarolija uspjeti i da li će ostvariti svoju namjeru. Nijedno dijete ne voli neuspjele eksperimente, a najmanje jedna zločesta vještica kao što je Darija. Jedva čekam da probam te čarobne čarolije. Dosad ste bile vještice koje pravi moje omiljene čarolije. Pogledaj, pa vi ste postali pravi vještice. Pogledaj samo tu čaroliju. To je čarolija koju tetka najviše voli jesti. Reče kroz smijeh tetka koja je tada više ličila na nekog klauna nego na pravu vješticu. Ja mislim da miš uopšte ne želi postati tamo neki zmaj, reče tetka. Majra, mislim da si malo zamijenila recept, jer se ovo zove grčka salata, reče Darija već sada ljutitim glasom. Ah, baka je baš smiješna sa svojim čarobnim receptima. Darija, ja mislim da je ispalo perfektno i čarobno,
jer ja ne bih voljela da moja tetka postane zmaj, jer je volim baš ovakvu, reče Majra dok se umiljato smještavala u tetkino krilo. Recept za novu čaroliju. Danas je divan dan za jednu posebnu čaroliju, reče Darija ispunjena entuzijazmom i pozitivnom željom, što je bilo jako čudno. Darija je uvijek željela biti mrzovoljna i zločesta vještica koja će naučiti sve zločeste čarolije kako bi mogla pretvoriti svako koje je nervira u tamu neku žabu. Majra, požuri i donesi bakinu čarobnu knjigu sa receptima. Juhu, volim kad si tako raspoložena za neke čarobne poslastice. Poskakivala je Majra koja je voljela eksperimentisati u kuhinji i stvarati neke čudne čarobne napitke za koje su očigledno svi odavno znali. Koju čaroliju ćemo praviti? Šta misliš da drvenog lutka pretvorimo u pravog dječaka? Ili pak da ga naučimo da leti? Reče Majra sva sretna. Majra, da li ti stvarno vjeruješ da ćemo jednog dana pomoću ove bakine knjige sa receptima napraviti pravu, nevjerovatnu, sasvim čarobnu čaroliju? Upita Darija. Darija, ti si stvarno blesava. Zar stvarno misliš da postoji tamo neki stari kuhar sa receptima koji može usrećiti svaku osobu na svijetu, a da bar malo nije čaroban? Ah, Darija, stvarno si čarobno čudna. Da li ti znaš gdje stanuju velike želje?